Županica je već u uvodnom svom dijelu istaknula, mi smo trenutno u proceduri reforme sustava socijalne skrbi. Ne znam koliko ste stigli upratiti, ali jučer na sjednici vlade je upućen konačan prijedlog 7 zakona iz domene sustava socijalne skrbi prema Saboru. Sljedeći tjedan ćemo raspravljati o tome u Saboru i mi na taj način zapravo zaokružujemo jednu zakonodavnu, ali ne i tehničku, odnosno stratešku priču oko same socijalne skrbi. Ovaj sustav je zaista mnogo godina vapio za korjenitim promjenama. Ono što mi s naše strane, sa strane vlade Republike Hrvatske, možemo potvrditi da ova reforma zaista donosi korjenite promjene. Korjenite promjene iz perspektive korisnika sustava, zbog kojih na kraju krajeva i sustav postoji, ali isto tako i korijenite promjene u organizacijskom smislu i u smislu svih zaposlenika koji djeluju u ovom sustavu. Jedna od promjena, jedna od značajnih perspektiva koje smo omogućili i kroz zakonske izmjene, ali i kroz 3 nacionalna plana koja su za sedmogodišnje razdoblje prihvaćena na sjednici Hrvatske vlade u mjesecu prosincu, predviđaju između ostalog i značajna ulaganja u infrastrukturu. Upravo ovo ulaganje je jedan pokazni primjer, jedan ogledni primjer ulaganja u infrastrukturu uz pomoć više resora vlade Republike Hrvatske. Prije svega mislim tu na resor Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, našeg ministarstva kao resornog ministarstva za poslove socijalne skrbi, ali ministarstva financija i čitave vlade, odnosno odrednice cijele vlade prema samim ulaganjima u sustav socijalne skrbi. Za infrastrukturu smo predvidjeli samo do kraja ovog programskog razdoblja dodatnih 500 milijuna kuna i upravo iz tih 500 dolazi i ovih 12 koje ulažemo danas u Požegu. Infrastrukturno ćemo snažiti sustav i kroz 370 milijuna kuna infrastrukturnih projekata kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Očekujemo više od 150 milijuna eura ulaganja u sljedećem financijskom okviru kroz IRDF upravo u segment socijalne skrbi iz perspektive infrastrukture i više od 3,5 milijarde kuna kroz Europski socijalni fond plus za vještine, odnosno za zapošljavanje i socijalnu uključenost korisnika. Zaista na taj način Hrvatska vlada pokazuje da ovaj sustav nije sporedan sustav, kako ga neki vole nazivati, nego da ima svoju puninu u programu vlade i u svojoj skrbi za građane Republike Hrvatske. Ja ću još jednom čestitati, odnosno zahvaliti se i ravnatelju i upravnom vijeću i županiji i gradu Požegi i gradu Pleternici, svima koji su sudjelovali u realizaciji ovog projekta. Ne smijem zaboraviti niti svoju kolegicu Natašu Tramišak, koja je kroz Ministarstvo regionalnog razvoja na kraju krajeva omogućila veći dio sredstava, i naravno sve kolege u vlastitom ministarstvu koji su uporno i kontinuirano komunicirali sa svima ovdje i omogućili na kraju krajeva i dodatna sredstva kako bi se ovaj projekt realizirao. Ja još jednom čestitam svima i siguran sam da ćemo, kako je rekao ravnatelj, krajem ove godine ponovo nazočiti na ovo mjesto. Hvala. O velikim novcima koji čekaju baš vaše ministarstvo kad govorimo o ovoj infrastrukturi na terenu, o čemu se radi? Da, tako je. Zapravo, ja ću reći da je sazrilo vrijeme, odnosno da je došlo vrijeme kada moramo znatno snažnije ulagati u infrastrukturu, između ostalog i u sustav socijalne skrbi. Mi smo se nalazili u jednom periodu kada su sva ulaganja bila zapravo skromnijeg dosega zbog toga što nismo imali dovoljno izvora sredstava, međutim sada u protekloj financijskoj omotnici smo zaista omogućili, kao i u budućoj, značajan izvor sredstava i jedan dio toga, tih sredstava moramo kanalizirati prema sustavu socijalne skrbi. Ono što smo mi predvidjeli kao resorno ministarstvo, naravno u suradnji sa Ministarstvom regionalnog razvoja, prije svega i Ministarstvom financija,
je ulaganje kroz IRDF, dakle oko 500 milijuna kuna do kraja ove omotnice, dakle do kraja 2023. Jer ovaj današnji projekt koji smo, čiji smo kamen temeljac postavili danas, je zapravo jedan od 65 projekata koji se provode u Republici Hrvatskoj u ukupnoj vrijednosti 500 milijuna kuna. Ono što planiramo u sljedećem razdoblju je oko 150 milijuna eura ulaganja također u infrastrukturu, ali i dodatno 3,5 milijarde kuna ulaganja kroz ISF Plus, dakle u segment socijalne uključenosti, pogotovo iz perspektive korisnika i u perspektivu zapošljavanja, između ostalog u sustavu socijalne skrbi. Jučer smo na vladi poslali konačni prijedlog zakona koji kao jedan, usudit ću se reći, šlag na torti cijele reforme u Hrvatski sabor, dakle tri nacionalna plana, akcijski plan za unapređenje sustava socijalne skrbi i 7 zakona je nešto što čini zaista korijenite promjene u samom sustavu i svjesni toga da moramo učiniti značajne promjene kako bi se sustav unaprijedio, mi smo krenuli tom poslu, ovo je jedan finalni, ja ću reći, proizvod koji smo isporučili Hrvatskom saboru i za koji sam ja siguran da će Hrvatski sabor sljedeći tjedan, odnosno tjedan iza toga usvojiti kako bi od 1.2. zapravo sustav imao potencijal izgledati drugačije. Jako je bitno još jednom napomenuti da moramo osigurati i da smo osigurali izvor sredstava. Samo ova reforma vezana za 2022. godinu u zakonodavnoj izmjeni je teška oko 500 milijuna kuna. Povećavamo one najbitnije naknade, dakle zajamčenu minimalnu naknadu za 20% sa 800 na 1000 kuna. Povećavamo naknade osobne invalidnine za osobe s invaliditetom sa 1500 na 1750 kuna. Tu zapravo nastavljamo kontinuitet vlade Andreja Plenkovića, povećanja sa 1250 zapravo na 1750, očekujući i dodatne iskorake u tom financijskom smislu za osobe s invaliditetom, ali i druge ranjive skupine. Do kraja godine smo se obvezali prezentirati i zakon o inkluzivnom dodatku i zakon o osobnoj asistenciji, dva zakona koja do sada nikad nisu donešena, nikad nisu implementirano u naš sustav, a koje će poboljšati naravno onim najranjivijim skupinama, tu govorimo o osobama s invaliditetom, njihov položaj u društvu. To su naše odgovornosti. Mi smo se kao vlada postavili prema sustavu socijalne sigurnosti vrlo odgovorno i u našem programu i u programu rada vlade i očekujemo zaista da sve to što smo obećali i izvršimo. To bi zapravo trebalo na neki način uistinu riješiti one nagomilane probleme u sustavu socijalne skrbi kojih smo bili svjedoci proteklih godina na terenu. Pa mi ne živimo u iluziji da ćemo riješiti sve probleme, ali da ćemo ih minimizirati, da ćemo ih smanjiti na najmanju moguću mjeru i da ćemo sve slučajeve koji se ne smiju događati i ne trebaju događati, da ćemo minimizirati, to možemo očekivati. I tome svi na kraju krajeva i stremimo i u vladi i u ministarstvu kojem sam osobno na čelu i ja sam siguran da svi ovi potezi koje radimo, sve zakonodavne izmjene, svi strateški dokumenti, svako tehničko provođenje toga, pa i današnje otvaranje, polaganje kamena temeljca, pokazuje vrlo čvrstu volju svih nas da promijenimo ovaj sustav. Ja sam siguran da ćemo tome uspjeti. Evo, u tome nekako svjedoči činjenica se sve zapravo glede zakonodavnog okvira odvija vrlo brzo. Pa da, odvija se vrlo brzo, zaista u nekoliko mjeseci smo formirali, odnosno nešto manje od godine danas smo formirali sve ove zakone, prošli rad sa radnim skupinama, predstavili ih Nacionalnom vijeću za razvoj socijalnih politika, koje smo kao tako, kao jedno krovno tijelo koje uključuje i akademsku zajednicu, udruge civilnog društva, struku, sindikate, sve one koji se nalaze u tom segmentu socijalne skrbi u kojoj smo ih infiltrirali, odnosno formirali jedno tijelo koje će dugoročno formirati socijalne politike u Republici Hrvatskoj. Dobili zeleno svjetlo na tom tijelu, na prvom čitanju u Saboru, od strane vlade, od strane svih kolega. Ja ću iskoristiti ovu priliku da se zahvalim i drugim kolegama, jer kako bismo mi mogli, da bi mogli 500 milijuna kuna implementirati u ovaj sustav, investirati u ovaj sustav, neki od kolega su se morali naravno odreći dijelova iz svog sustava. I ja ću se u ime svih korisnika i zaposlenika zapravo i zahvaliti na tome. Posebno smo tu imali podršku predsjednika vlade i još jednom napominjem, to je ono što smo mi obećali u svom predizbornom programu, u programu rada vlade i sigurno sve one elemente koji su obećani ćemo izvršiti tijekom našeg mandata. Hvala.